Marija, Isusova majka, tijelom i dušom proslavljena na nebu, slika je i početak crkve kakva ima biti u budućnosti. Ona bezgrešna, bez drva raspeta i bez koplja probodena, s Kristom suobličena, pobjeđuje grijeh, ali s njime i nadvladava smrt, te posvema ulazi u očevu slavu. Može li milosrdni otac ne uslišati zagovore majke svoga sina upućene za nas? Kaže vam svim srcem svojim, najbrži, najlakši i najsigurniji put do Boga i uslišenja naših molitava je preko majke Marije. Ona ne može nego usmjeriti na sina, sva ozarena dok nas preporuča Bogu. I kad se čini kao da Bog šuti, ona budi nadu. Kad se čini kao da je nestao čovjek, ona ga nanovo rađa. I kad padne noć, ona jedina svjetlo. Majko, u najtežim trenucima našega života, budi tu i primi nas na času smrti naše. Amen.